Pretposljednju utakmicu ove godine rukometni klub Spačva Vinkovci odigrao je u sklopu trećeg kola Hrvatskog kupa protiv rukometnog kluba Lipa iz Pakraca. Neizvjesnost nije dugo trajala. Spačva je od prve minute nametnula jak ritam koji drugoligaški gost iz Pakraca ipak nije mogao pratiti i na poluvrijeme se odlazi sa rezultatom 22-6. Trener Josip Mečić dao je priliku svim igračima, pa je ova utakmica dobro došla onima koji su u ovoj sezoni u paket 24 Premier ligi manje nastupali, a prema viđenome opravdali su povjerenje trenera Mečića. Veliki broj laganih golova u ovoj utakmici donio je konačni rezultat od 47-15 u korist vinkovačkog Premier ligaša. Kao strijelci istaknuli su se Bogdan Peštić sa 9 pogodaka, te Patrik Maroš i Marin Božičević svaki sa po 7 pogodaka. Ovom pobjedom rukometni klub Spačva Vinkovci plasirala se u osminu finala Hrvatskog kupa i uskoro će saznati sljedećeg protivnika. Posljednju utakmicu u ovoj godini Spačva će odigrati u subotu 11. prosinca protiv jake ekipe PPDA Zagreb u sklopu 13. kola paket 24 Premier lige u dvorani osnovne škole Bartol Kašić s početkom u 19 sati. U kup utakmicu smo odradili protiv RK Lipa iz Pakraca. Mogu reći malo jedan jači trening. Protivnik koji nije nama po mjeri, ali evo, nije se predavao, dao je sve o sebe, igrao je do kraja i meni jedino žao što eto nije žrijeb htio da idemo njima u goste, pa da evo, uveličamo s obzirom da su oni ove godine ušli u drugu ligu i sreće, ali evo, sreće puno njima u budućnosti i dobrim radom, evo, dogurali su do finala regionalne kup lige. Odigrali smo jednu dobru utakmicu sa malo slabijom ekipom koju nikako ne treba podcijeniti. Priliku su dobili danas svi igrači da se pokažu i naravno u subotu igramo protiv PPD-a. Spremamo se za njih, čekamo dobro i to je to.